frazija pred salunom. Ej, ljudi! Sad sam videla Arsena i Gabi na odjelu bijele tehnike. Trebalo biti iznenađenje. Ja nemam drugog komada osim tebe. Kad se neko nekom sviđa, da ga pita loči hoda. Šta spit? Pipćiš kutela. Krstjena! Ja zovem miliciju. Ti nju, onda ja njega. Crno-bijeli svijet od ponedjeljka do četvrtka u 20 sati na Prvom.